listopad 2014. godina, Kina, svjetsko prvenstvo u gimnastici, moj nastup u finalu. Mario Mosnić from Croatia, tallest man in the competition. They've had to take some of the mats out under the bar for him. Next in line from Croatia, Richard Mosnić. Good start. Nice straight cut, Jeb. Into the hot 1.5. Straight cut, Jeb, with half a turn. Squat pull. Into the cut, Jeb, half. Good combination. Clean so far. Hold a hot 1.5. Into the invert giant. Clean work, he's going well. Into the dismount. Full twist into the back straight. 52. Hvala. Ovo što vidite sad trenutno je inače element koji je dobio ime po meni. Zove se element Možnik, jer sam ga prvi izmislio, a bit će nešto više riječi, to je malo kasnije. Ovo je bilo moje prvo finale, svjetsko finale na preći, a za ovu vježbu osvojio sam 3. mjesto. Ispred mene bio je na prvom mjestu višestruki svjetski, olimpijski, europski prvak Epke Zonderland, a na drugom mjestu bio je Kohei Uchimura, Japanac, koji je peterostruki svjetski prvak u višeboju, jedno od najvećih imena svjetske gimnastike ikad u povijesti. To je ta slika. A da vam malo to približim, prebacit ću se u nogomet. Sam mislite da ja stojim pored Ronalda i Messija. To je otprilike tako. No, vratimo se malo na početak kako je to sve krenulo. U vrtiću sam imam previše energije, standardna priča, hodanje po gradama, penjanje po drveću, puno glavobolja tetama. I kad sam krenuo u školu roditelji da ne bi nastavio s tim stvarima u školi, odlučili sam upisati na neki sport. Neka to bude gimnastika i tako je krenulo u Zagrebačkom tjelovježbenom društvu Hrvatski Sokol, gdje sam ostao do dan danas. Prvo je to krenulo kao obična razonoda, 3 puta tjedno po sat vremena, ništa posebno. Već sa 10 godina ušao sam u selekcijsku grupu, počeo trenirati po 4 sata dnevno svaki dan, osim nedjelje, i subotom sam trenirao. Sa 17 godina dolazi do jedne velike prekretnice u mojoj karijeri. Skoro sam prestao trenirati gimnastiku, do tada sam radio višeboj, svih 6 disciplina i nisam imao nekakvih rezultata, nisam imao više motivacije, ali onda počinjem surađivati sa novim trenerom s kojim surađujem dan danas i on mi preporuča da se specijaliziram samo za jednu spravu, za preću. Sa 20 godina izmišljam taj novi element koji ste vidjeli, koji je ušao u pravilnik Svjetske gimnastičke federacije. Izveo sam ga 2007. godine na svjetskom prvenstvu prvi put i on je sad zapisan u jedan gimnastički pravilnik i zauvijek će biti tamo, na što sam vrlo ponosan i sretan sam zbog toga. Ovo je ta stranica iz gimnastičkog pravilnika, a moj element nalazi se ovdje, dobio E težinu, što je zaista velika težina, jer najteži elementi su F, to jest ima nekoliko G elemenata. I puno gimnastičara ga danas izvodi na natjecanjima i samo se spominje moje ime, to mi je vrlo lijepo za čut. No, vratimo se opet malo na početak, kako sam krenuo na gimnastiku, krenuo sam i u školu. Obrazovanje je uvijek bilo na prvom mjestu, ne znam da li to zato jer mi je mama učiteljica ili ne znam koji je tome razlog. Uglavnom, prioritet mi je bilo uvijek obrazovanje. Pa završio sam osnovnu školu, završio sam gimnaziju u Zagrebu, Kušlanovu, zatim sam upisao kineziološki fakultet. Za vrijeme studija napravio sam biomehaničku analizu ovog elementa kojeg ste vidjeli, dobio rektorovu nagradu za to. Nakon studija upisao doktorski studij kineziologije gdje sad evo završavam svoj doktorat. Kada sam završavao kineziološki fakultet, upisao sam, nije mi bilo dosta, pa sam upisao visoku školu za sportski menadžment u Splitu kao vanredni student. Još jedan novi izazov koji sam odlučio prihvatiti. Tu sam sad na 5. godini, evo isto završavam. I čuli ste na početku, istina, završio sam i osnovnu glazbenu školu za violinu. Kada sam krenuo u osnovnu školu, onda sam išao i osnovnu glazbenu školu. No, vratimo se malo na glavnu temu danas, to je strast u životu. Ja bih to malo promijenio pa bi dodao strasti u životu.
Zašto strasti? Pa zato što osim gimnastike, do danas sam skupio jedno 20 hobija barem, kojima se jednako strastveno bavim. Sve te moje hobije i moje strasti mogli bi pisati 3 riječi. Su sport, priroda i adrenalin. Zašto sport? Sport zato što sam sportski tip, volim sve sportove i obožavam sport. Priroda, volim provoditi vrijeme na otvorenom u prirodi. I adrenalin, a zato što sam ovisnik o adrenalinu. Padobranstvo. Sa 17 godina odlučio sam skočiti s padobranom, otišao u školu, završio, uspio nagovoriti roditelje da im potpišu. Ne moram vam objašnjavati kako je to bilo, ali tvrdoglav sam, inače dosta uporan. Potpisali su mi, danas imam evo 30 skokova iza sebe. Snowboard. Moj možda omiljeni hobi nakon gimnastike je omiljena strast. Svake godine provodim barem 10 dana na snijegu. Do 16. godine sam skijao, onda sam sa friendom bio na Sljemenu. Iznajmili smo daske za snowboard. U sat vremena sam se naučio spuštati i do dan danas svake godine idem na snijeg. Ovo je evo fotka sa ove godine iz Francuske, gdje sam bio na dvije Alpe i bilo je prekrasno. Budući da snowboard ne mogu provoditi preko ljeta, onda sam našao si novi hobi, to je wakeboard. Nešto slično snowboardu, samo na vodi. Otkrio sam ga na Krku i niko sretnije od mene kad se isti taj sport i isti taj wakeboard lift otvorio na Jarunu, a mene su uzeli kao ambasadora tog lifta i svaki slobodan trenutak po ljeti provodim tamo. Bio sam čak na jednom natjecanju ove godine, nisam se baš proslavio sa rezultatom, ali dobio sam dobru fotku. Ovo je zbog prijatelja životinja. Šalim se, mislim, stvarno volim životinje, a prije nekoliko godina otkrio sam i jahanje. Iako možda ne izgleda kao adrenalinski nekakav hobi, sport, kada konj galopira puno brzinom po terenu, vjerujte mi, ima tu i adrenalina. Ovo tu je Maslenički most, 56 metara, najviši most kojeg se skače bungee jumping u Hrvatskoj. Kada sam htio skočiti bungee, naravno tražio sam gdje je najviši most, našao sam ga i došao sam tu, skočio sam. Vrlo brzo taj hobi postaje opet strast. Do danas sam napravio 50 skokova, naravno nijedan skok nije isti. Prvo sam skočio običan skok napred, pa običan skok natrag. Pa sam rekao, pa daj me malo spusti, hoću bliže moru doći, pa me spustio. Pa sam rekao, ja bi sad malo zaronio, pa sam uronio u more. Pa sam rekao, ajde idem salto i pol, budući sam gimnastičar, nije problem. Ajde, pa sam i to uspio. I na kraju sam prošle godine odlučio napraviti jedan skok koji nisam vidio da itko na svijetu izvodi. To je 2,5 salta naprijed sa ulaskom u more i 2,5 salta natrag sa ulaskom u more. I to sam napravio. Evo su fotke sa tom skoku. Kad idemo prema moru, odlučio sam naučiti ronim s bocama, završio sam 2 tečaja, ronim na 30, 40, 50 metara, otkrio sam podvodni svijet koji je prekrasan zaista, moj vrlo drag hobi. Kad sam učio ronit, rekao šta, jutro sam ronio, popodne sam išao učit surfat. Ovo nisam ja na slici, nemam tu nažalost sliku sa surfanja, ali ovo je kitesurfing, još jedan meni vrlo draga aktivnost. Zipline, to sam prošle godine s friendovima bio, opet najviši u Hrvatskoj, iznad kanjona rijeke Cetine. Vidite kako je predivan pogled, moje oduševljenje, jer visim iznad 100 metara, iznad provalije. Iako možda izgleda opasno, rekli su mi da je sigurno. Rafting, također jedna strast koju vrlo rado provodim svako slobodno vrijeme. Gdje god nađem neki most, volim skakat. Evo, ovo je na rijeci Kupi. Skočio sam malo evo tu, pa malo u Dubrovniku sa jedne stijene. Meni najdraža plaža. Pa se nekad malo pravim važan pred turistima, vidite, tu me gledaju. Pa me to motivira. Dobro. Mislim, kad gledate sve ovo, ja volim reći, tanka je granica između hrabrosti i ludosti. Pa ja evo baš živim na toj granici i tu mi se najviše sviđa nekako. Ali bez obzira na to, svaki ovaj skok, svaki ovaj projekt koji radim i sve stvari, znam da je opasno i uvijek pristupam sa vrlo velikom dozom opreza i pripreme kako bi rizik sveo na minimum. No vratimo se opet malo na gimnastiku. Kako su iz jednog brenda energetskog pića, koji sigurno svi znate, ne smijem ga reklamirati, ali vjerojatno ste svi čuli za njega, neka ste ga možda pomiješali s nekim drugim pićem. Taj brend je prepoznao moj životni stil,
moj ovisan za adrenalinom, prepoznao je moju iznadprosječno što se tiče gimnastike, jer sam zaista najteži gimnastičar u svijetu, jer imam svoj element. I 2011. godine jako sam sretan jer sam potpisao ugovor kao prvi gimnastičar u svijetu sa tom firmom i ta suradnja traje danas. I gdje sam danas? Imam 28 godina. U gimnastici na svjetskom kupu skupio sam 18 medalja. Tri puta bio sam ukupni pobjednik svjetskog kupa, na mediteranskim igrama osvojio sam srebro. Na europskom prvenstvu bio sam drugi i ono što ste vidjeli na početku, moj najdraži rezultat na svjetskom prvenstvu, treće mjesto. I danas sam stvarno sretan čovjek, ali ne sretan samo zato što imam ove rezultate za sebe, nego sretan zato što sam zaista naučio uživati u životu i skupljati prekrasne trenutke. I zato ću završiti ovu prezentaciju sa jednom vrlo jednostavnom mišljom, ali zaista lijepom, a to je collect moments, not things.